Pa, svakog čovjeka kojeg se izvuče, dobra je vijest u ovoj situaciji. Dakle, potpuno nerazumljiv, ne ulazeći sada u same rezultate istrage, da se toliki broj ljudi kolektivno već 4 mjeseca drži u istražnom zatvoru. Mene ovo sve više posjeća na Goli otok u kojem se administrativnom mjerom bez suđenja moglo ljude držati 2 godine, pa onda produžiti još 2 godine. Pa uzmimo da neko od njih se ustanovi da apsolutno ništa nije kriv. Ni za narušavanje javnog reda, ni mira, ni za tučnjavu. Pa nakon što vi čovjeka držite sad već 4 mjeseca, možda i pola godine ili godinu dana, pa on je već kažnjen, to za života ostavlja posljedice. Dakle, ovo je već prešlo mjeru tolerancije za jednu zemlju članicu Europske unije i njeno pravosuđe da toliki broj ljudi još uvijek bez optužnice drži u istražnom zatvoru.